Ей, мамбол тут тут липа до до. Чому саме ставити пресені кагори садом? Ей, і от ти мало ближче, так да ставити тут, да все посликаємо. Міле, ovako, покладайте на прена, молим вас. Samo onda tu, da bude iza. Onda ćemo i mi snimiti. Evo, dragi prijatelji, mi smo se danas okupili na ovome mjestu gdje već po 21. puta palimo svijeće u znak sjećanja na jednog velikog čovjeka, prvoga predsjednika, osobu koja je u najprisutnijim trenucima objedinila različiti hrvatski narod, stvorila jednu moćnu oružanu silu i koja je 95. godine rezultirala jednom sjajnom pobjedom u Domovinskom ratu. Prvi predsjednik zasigurno je zaslužio ovo mjesto u Rijeci da se ono po njemu nazove. Smatramo da Jadranski trg nije ničim u Rijeci povrijeđen, odnosno neće se dogoditi da i jedna osoba koja je imala ime u Rijeci bude zbog toga zamijenjena, makar su svako od tih ljudi zadužili Rijeku i na određeni način obilježili tu epohu. Kad bi išli po nekakvim mjestima kako su se u kvartovima dijelila ta imena, smatramo da i ovaj trg može biti preimenovan u trg Franje Tuđmana.